Pozdrav, 8. Vaš zadatak je bio da pročitate udžbenik iz informatike od 127. do 132. stranice pod temom načini realizacije mrežnih stranica. Čitajući udžbenik trebali ste saznati da postoje statičke i dinamičke mrežne stranice. Ja ću vam danas pokazati jednu od dinamičkih mrežnih stranica. Najpoznatiji primjer Wiki sjedišta je Wikipedia. Ona pripada dinamičkim sjedištima, jer na njoj korisnici mogu dodavati nove i mijenjati postojeće sadržaje, ali sve se te promjene bilježe u bazi podataka. Najčešće se upotrebljava za izradu skupa javnih ili privatnih mrežnih stranica i ona nastaje suradnjom više ljudi. Znači, kada ste otvorili internet preglednik, može biti Chrome, Mozilla ili Explorer, ovdje u Google tražilicu napišemo Wikipedia. Kliknemo na nju i evo ovo nam je početna stranica Wikipedije. Wikipedia je stranica koja ima jako puno različitih informacija o različitim temama, ali pošto sam već spomenula da Wikipedia nastaje suradnjom više ljudi, ovdje može biti i informacija koja možda nije provjerena. Ne mora značiti da je osoba namjerno napisala neku informaciju koja je netočna, nego može biti da ju nije provjerila, pa ju je zapisala na Wikipediju i na taj način se netočna informacija prenosi među ostalim korisnicima Wikipedije. Zato sve informacije koje mi na Wikipediji pročitamo, treba ih uzeti sa velikom zadrškom. Jedan od primjera zašto ih treba uzeti sa zadrškom je i to što kada mi odaberemo, na primjer, evo neku od kategorija, ja ću uzeti na primjer Hrvatska. Ovdje je portal Hrvatska, znači možemo saznati sve što se veže uz Hrvatsku. Možemo, na primjer, zemljopis Hrvatske, šport u Hrvatskoj, povijest Hrvatske. Evo ja ću kliknuti na zemljopis Hrvatske. Sve te plave riječi su zapravo poveznice i kada na njih kliknemo, nas prebacuje na drugu stranicu koja se nalazi na Wikipediji. No veliki minus Wikipedije je što, na primjer, ja mogu evo ovdje otok izmijeniti. Mogu dodati nešto svoje. Pa idem ovdje na uredi. Naravno, piše da nismo prijavljeni i da će naša IP adresa ostati zabilježena u popisu izmjena ove stranice. To znači da sljedeći put kada će se administrator, osoba koja je odgovorna za izradu i nadopunu stranice, ona će imati dokaz da je moje računalo napravilo neku izmjenu. Tako da se, kada vi napravite izmjenu, administrator će znati. Ali opet može se administratoru pokrasti pogreška da ne zna da je moja informacija koju sam stavila netočna, pa će on tu izmjenu odobriti. Znači ovdje mi možemo staviti otok je dio kopna manji od kontinenta i ovdje sad sam primijetila, ovdje nedostaje zarez jer ispred A moramo staviti zarez. Evo ja sam ga dodala i ovdje na primjer piše sačuvaj uređivanje. Možemo na to kliknuti i ovdje mi sada možemo kao sažetak napisati koju promjenu smo unijeli i zašto smo ju unijeli. I na kraju može biti sačuvaj stranicu. Isto tako možemo i ovdje kod vidi povijest pregledati koje su se sve promjene događale, koje su sve izmjene bile. Znači sve nam ostaje zabilježeno. Tako da sljedeći puta kada ćete otvoriti stranicu Wikipedije, imajte na umu da smo i mi mogli izmijeniti neke od informacija i da sa velikom zadrškom morate proučavati informacije na Wikipediji i provjeriti na ostalim stranicama da li je ono što ste na Wikipediji pročitali uistinu i točno. Evo, ovo je sve od mene za danas. Nadam se da ste shvatili da je Wikipedija korisna stranica sa informacijama, ali sve te informacije moramo uzeti sa zadrškom. Lijep vam pozdrav, 8. do sljedećeg puta. Bok!